Pozdrav svima! Ispred udruge Suradnici u učenju predstavit ću ulogu ambasadora i škola u projektu Budi internet genijalac. Od 2021. godine udruga Suradnici u učenju uspješno provodi projekt Budi internet genijalac uz podršku Google-a. Projekt poučava djecu o osnovama digitalnog građanstva i sigurnosti na internetu kako bi mogli pouzdano i odgovorno istraživati digitalni svijet. Udruga Suradnici u učenju pripremila je obrazovne sadržaje i provodi edukacije. Zahvaljujući izvrsnim rezultatima u prve 2 godine provedbe projekta, udruga je nastavila s projektom i u razdoblju od 2023. do 2026. godine. A posebnost projekta čini razvijena mreža Budi internet genijalac škola i Budi internet genijalac ambasadora koji su omogućili provedbu projekta i u dijelovima Hrvatske koji u prvoj fazi provedbe nisu bili uključeni u projekt. Ambasadori projekta Budi internet genijalac su učitelji, nastavnici, stručni suradnici i odgojitelji iz cijele Hrvatske, ali i susjednih zemalja koji javno zastupaju projekt i svojim radom prenose njegove vrijednosti. Kroz radionice o mogućnostima korištenja projektnih materijala u radu s učenicima i roditeljima, ambasadori su upoznali brojne kolegice i kolege u svojim sredinama, školama, županijskim stručnim vijećima i drugim stručnim skupovima, te su na taj način značajno doprinijeli širenju informacija o projektu i njegovim ciljevima. Izrazito pozitivne povratne informacije s održanih radionica ambasadora potvrđuju važnost projekta te njegovu vrijednost i utjecaj na učenike. Nakon objavljenog javnog poziva za ambasadore i škole u rujnu 2025. godine te ispunjavanja uvjeta, zajednica ambasadora projekta Budi internet genijalac u 2025. godini postala je bogatija za 160 novih ambasadora i 23 nove Budi internet genijalac škole. Svečano proglašenje održano je 8. prosinca 2025. godine u online okruženju. Tako da u 2026. godini projekt okuplja 250 ambasadora i 100 škola, što jasno pokazuje izniman doseg i snažan utjecaj u obrazovnoj zajednici. Na mrežnoj stranici Učitelji HR dostupna je ova interaktivna karta s istaknutim ambasadorima i školama, kao i popisi ambasadora te škola koje su uključene u projekt. Ambasadori aktivno sudjeluju na webinarima, edukacijama i kreativnim natječajima, educiraju kolege i provode radionice s učenicima, dokumentiraju provedene aktivnosti i objavljaju članke te sudjeluju u online mreži podrške. Online podrška uključuje i Facebook grupu projekta koja okuplja 323 člana. Status škole Budi internet genijalac školama omogućuje korištenje programa za sprečavanje nasilja koji se mogu koristiti u školskim preventivnim programima, izvannastavnim aktivnostima te kao dio redovnog ili izbornog kurikuluma. Školama su na raspolaganju i edukacije za djelatnike, učenike i roditelje, pristup kvalitetnim obrazovnim sadržajima i radnim materijalima te sudjelovanje u kreativnim natječajima. Uz stalnu podršku kroz online mrežu i uključivanje u međunarodnu zajednicu projekta, školama se pruža i mogućnost predstavljanja vlastitih postignuća i primjera dobre prakse na stručnim skupovima i konferencijama. Osim navedenih mogućnosti, škole uključene u projekt imaju i mogućnost organiziranja predstave Internet genijalci za učenike u izvedbi Triko cirkus teatra. Kroz zabavan i djeci prilagođen pristup predstava poučava o sigurnosti na internetu, od važnosti snažnih lozinki i digitalnog traga do prepoznavanja internetskih prijevara.
Na radionicama koje provode ambasadori projekta educiran je veliki broj učitelja, nastavnika i stručnih suradnika, a radionice su osmišljene tako da sudionicima pružaju konkretne materijale i metode za rad s učenicima. Jedna od posebnosti ovog projekta je i radionica na kojoj djeca i roditelji zajedno uče o sigurnom korištenju interneta kroz praktične aktivnosti. Ambasadori iz škole sudjelovali su na edukacijama za korištenje projektnih materijala i provedbu radionica s učenicima prema priručniku za digitalno građanstvo i novom kurikulumu. Kurikulum je namijenjen radu s učenicima viših razreda osnovnih škola, znači 7. i 8. razreda, i učenicima srednjih škola, i ovaj kurikulum je dio europske inicijative za jačanje digitalnih kompetencija učenika. Scenariji poučavanja usklađeni su s predmetnim kurikulumima osnovnih i srednjih škola, kao i s kurikulumima međupredmetnih tema, što omogućuje njihovu primjenu u nastavi različitih predmeta. Kurikulum i materijale za rad s učenicima možete pronaći na mrežnoj stranici Učitelji HR, na mrežnoj stranici Udruge Suradnici u učenju. Pripremljene su i prezentacije koje svi mogu preuzeti, a o temama se može raspravljati i na satu razrednog odjela, kao i na fakultativnim, izvannastavnim i izvanškolskim aktivnostima. Ovi materijali omogućuju istovremeni rad na predmetnim sadržajima i na razvoju vještina kao što su komunikacija, emocionalna inteligencija, suradnja i digitalne kompetencije. U projektu je proveden i e-tečaj Budi internet genijalac digitalno građanstvo, koji je bio usmjeren na praktičnu primjenu znanja, osmišljavanje metoda za razvoj odgovornog ponašanja na mreži te osposobljavanje odgojno-obrazovnih djelatnika za primjenu priručnika za digitalno građanstvo 2025. Budi internet genijalac u radu s učenicima. Tečaj je proveden u listopadu i studenom 2025. godine, a uspješno ga je završilo 190 polaznika. Povratne informacije sudionika ukazuju na iznimnu kvalitetu tečaja, njegovu jasnoću i praktičnu vrijednost, a veliki broj sudionika, čak 92%, preporučilo bi ovaj e-tečaj svojim kolegama, što potvrđuje visoku razinu zadovoljstva programom. O aktivnostima ambasadora i škola projekta Budi internet genijalac možete čitati i u digitalnom časopisu Pogled kroz prozor. Radionice koje su proveli ambasadori mogu poslužiti svima koji su u potrazi za idejama kako organizirati aktivnosti kojima učenike žele usmjeravati prema odgovornijem, sigurnijem i primjerenijem ponašanju na internetu. A Udruga Suradnici u učenju nastavlja s edukacijama. Ako vas zanima upoznavanje brojnih aktivnosti za kvalitetno i zanimljivo poučavanje odgovornog i primjerenog korištenja tehnologija, možete se uključiti u nementorirani e-tečaj koji se provodi na Currentovoj platformi Lumen za stručna usavršavanja. Ovaj tečaj otvoren je do 28. veljače ove godine. Ponosni smo što smo tijekom provedbe projekta izgradili mrežu od 100 škola i 250 ambasadora koji aktivno doprinose stvaranju sigurnijeg i odgovornijeg online okruženja za sve, a osobito za djecu i mlade. Ako ste zainteresirani za provedbu radionica, pozivamo vas da kontaktirate ambasadora u svojoj blizini i organizirate radionicu za učitelje i nastavnike i tako se upoznate s mogućnošću provedbe radionica koje će vašim učenicima pomoći da informacijske i komunikacijske tehnologije koriste mudro, oprezno, sigurno, ljubazno i hrabro. Hvala.